će narednih 5 dana potpisat ćemo ugovor o Ložici. Uvođenjem strateškog partnera u odlagalište Rača, gdje smo našim aktivnostima uspjeli da od problema teškog 20 milionata preokrenemo dio općine Mladin rješili 10 godina preko 50 miliona maraka. Glavni dio koridora povezenice sa gradom, tako da će to živjeti. Kao oživi privredno da je lakše izdvojiti za sport i za sve. Dakle, čestitam